Ćemo u planine, a moram reći da ja znam stvarno planinara koji nosite takve slične obroke, žitarice i tako vrlo zdravu hranu. A mi ćemo prvo krenuti do Sljemena, a nakon toga ćemo se prošetati i po ostalim našim hrvatskim planinama. Na 4 i 2 kotača ili klasično cipelcugom do vrha. Prve planinarske aktivnosti na Medvednici zabilježene su 70. godina 19. stoljeća, kada se počinje graditi i planinarska infrastruktura, vidikovci, domovi, putovi, ceste. No čak do polovine 20. stoljeća Zagrepčani su morali čekati na izgradnju žičare. Ona je trebala približiti Sljeme planinarima, ali i izletnicima i turistima. U srpnju 1963. napokon je počela raditi prva kabinska sljemenska žičara. Trasa je bila 4020 metara. Od donje do gornje postaje je bilo raspoređeno 13 stupova koji su bili znači, od 7 metara do 40 metara visine. I interesantno je spomenuti da su recimo kabine, najveća udaljenost kabine od zemlje je bila na nekim dijelovima čak i 60 metara. Na samoj trasi, znači žičare, bilo je u pogonu 90 kabina. Bila je projekt Zagrebačkog električnog tramvaja i građena je pod nadzorom inženjera Andrije Bognera. Zbog dugačke trase, nezgodne konfiguracije tla te naleta vjetrova, projektirana je kao kružna dvoužetna žičara. U nju su ugrađeni austrijski i slovenski dijelovi, jer u to doba naši stručnjaci nisu imali iskustva s takvim pogonima. Žičara, gradska atrakcija i senzacija, u prvih godinu i pol prevezla je 500.000 putnika i ispunila svoju zadaću. Popularizacija Sljemena i ljeti i zimi. Radila je besprijekorno. Jedan jedini incident izazvala je oluja. Nesretni su putnici 24 sata čekali izbavljenje. No sretnih lica ova je trasa vidjela mnogo više. Male jajaste kabine, crvene, žute i plave, osvojile su srca Zagrepčana. Radila je 44 godine i 2007. otišla u povijest. No kao da joj nisu dali. Svih 90 kabina prodano je u rekordnom roku, pa tako žičara živi na raznim mjestima u Zagrebu, a i šire. Kako smo mi dizajnerski studio, pokušavamo sačuvati što više moguće nekakvog našeg autohtonog dizajna, lokalnog s kojim smo odrasli, koji je na kraju krajeva utjecao na nas kao dizajnere u našem razvoju. To je naš prostor za izolaciju, za surfanje na internetu, na nekakve internet razgovore i tako dalje, u svakom slučaju za mir. Dakle, u ovu žičaru uđeš kada želiš biti sam sa sobom i na miru. Jednu je sačuvao i Tehnički muzej. Izložio je na izložbi na Sljeme, a vaša novinarka iskoristila je prigodu da još jednom sjedne u nju. Postaje žičare danas su ispražnjene i pobuđuju znatiželju građana. U donjoj se smjestila Gorska služba spašavanja, a gornja će poslužiti za novu žičaru, koja će se graditi na istoj trasi, produljenoj sve do tramvajskog stajališta u Gračanima. Imaće 3 puta veći kapacitet i 125 kabina. Biće ljepša, otpornija na sljemenske vjetrove i nadamo se isto tako popularna, simpatična i srcu prirasla kao i stara. Možemo samo stisnuti palčeve i nadati se da će što prije ovaj projekt biti realiziran. Mislim da se sa mnom slaže i naš jutrošnji gost, a to je Alen Čaplar. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Glavni i odgovorni urednik jednog od najstarijih časopisa za planinarenje, Hrvatski planinar, autor mnogobrojnih planinarskih vodiča, planinarski instruktor. Što još, recimo, vezano uz planinarstvo? Pa prije svega ljubitelj planina, to svakako, ali djelatan sam u Hrvatskom planinarskom savezu gdje sam planinarski vodič, vodič instruktor i isto tako pročelnik komisije za promidžbu i izdavaštvo. Ali prije svega ljubitelj planina. Jedan od članaka vaših najdražih je zašto planinarimo? Pa upravo tako. To i nas zanima. Zašto ljudi planinare? Što je toliko privlačno u tome? Pa, planinarstvo je jedan prekrasan način života. Rekao bih upravo stil života. Neki čak kažu da planinari u stvari žive u planinama, samo preko tjedna silaze dolje u dolinu. Doista, planinarstvo nudi čitav niz aktivnosti koje suvremenom čovjeku čine život ljepšim, intenzivnijim, koje omogućava da se upoznaju ljepote Hrvatske i susjednih zemalja i koji doista čovjeka čini boljim čovjekom. Da, evo, meni često se događalo da kada trebam upisati pod ono hobi ili sport, nisam znao da li je planinarstvo hobi, sport, turizam, što je to?
Pa teško je zapravo definirati planinarstvo jer prije svega to je stil života. U međunarodnoj klasifikaciji planinarstvo jest klasificirano kao sport upravo zbog toga što sadrži, da tako kažem, kretanje, brigu za zdravlje, određene napore koji čine to planinarstvo. Ali nema onaj natjecateljski dio baš. Upravo tako. Ponekad ima kad se ljudi natječe tko je više skupio pečata. Treba reći da planinarstvo doista nije natjecateljski sport. U njemu nema protivnika. Čovjek se doista bori na neki način samo sa nekim svojim možda problemima i rješava ih upravo savladavajući te planinske strmine. Međutim, u planinarstvu je nekako natjecanje strano i zbog toga to smatramo rekreativnim sportom. Međutim, treba isto tako reći da planinarstvo itekako ima dodirnih elemenata i mnogo veza i sa planinskim turizmom. To je i druženje, to je način provođenja slobodnog vremena. Dakle, sve ono što planinari čine u planinama može se podvesti pod taj pojam planinarstva. Vidjeli smo ovu priču o zagrebačkoj žičari. Koliko ta infrastruktura, kao što recimo žičara, pa onda domovi, skloništa, utječe na popularizaciju planinarenja, ali i ono još važnije, ja mislim, na sigurnost? Pa vrijedi reći da u Hrvatskoj danas imamo čak oko 6000 km planinarskih puteva i oko 150 planinarskih domova, kuća i skloništa. Dakle, postoji određena infrastruktura, no s druge strane činjenica je da postoji još uvijek prostora za unapređenje tog našeg planinskog turizma. Mnogo su napravili parkovi prirode i nacionalni parkovi koji su velikim dijelom upravo pokrivaju ta naša planinska područja. U tom smislu ta naša planinarska infrastruktura omogućava, upravo što ste ispomenuli, jednu sigurnost planinarenja, da se čovjek može i odmoriti, dobiti vode, dobiti pravu informaciju. I u tom smislu, evo, Hrvatski planinarski savez ulaže velike napore da doista cijela ta bogata i opsežna infrastruktura bude upotrebljiva, korisna i čim sigurnija. A ta cijela bogata i opsežna, kako ste rekli, infrastruktura i stvarno poneke od tih naših domova, skloništa, pa neke staze su stvarno predivne. Onako nešto, to, recimo ona Premužićeva staza je nešto što stvarno treba stalno isticati, što je predivno, ali to je napravljeno recimo 1930. godina. Koliko se to obnavlja? I tko to obnavlja? Kako se financiraju ti sve projekti? Treba reći da su planinari prije svega volonteri. Oni to rade iz ljubavi i većinu tih staza, rekli smo oko 6000 km, oni održavaju doista svojim nesebičnim volonterskim radom. Treba reći općenito da su naše planine vrlo raznolike, tako da imamo u njima i šumskih terena gdje je možda i lakše održavati neku infrastrukturu, ali opet treba i krčiti. A s druge strane imamo dinaride, krš, u kojima su te staze opet izložene suncu i na drugi način specifične. Međutim, rekao bih, kad se sve radi s ljubavlju, onda to nije tako teško. Financiranje, ko to sve te domove, ta skloništa, onako, zađemo u tu šumu i možemo prespavati u skloništima i besplatno ili u domovima za neki mali novac, a sve to košta. Pa s jedne strane, planinari ne gledaju kroz novac. U tom smislu, evo, rekao sam da je to volonterski i činjenica da to jesu s jedne strane veliki troškovi upravo za održavanje objekata na brojnim nepristupačnim mjestima. Bilo bi kudi kamo bolja još situacija sa infrastrukturom, da postoje neki izvori financiranja, međutim njih u stvari nema. Govorimo o sigurnosti, kako ta infrastruktura doprinosi značajno sigurnosti. To je vrlo značajno ljeti, pogotovo kada je više ljudi u planinama, kada nam dolaze i turisti koji, evo, nažalost, ponekad i nastradaju. Pa kako podignuti tu sigurnost, taj nivo sigurnosti u planinama? Sve više i više ljudi se kreće po planinama i to je zapravo jedan dobar trend jer ljudi upravo otkrivaju što to sve u planinama ima. Što se tiče sigurnosti, mnogo je napravljeno upravo posljednjih godina sa brojnom planinarskom literaturom i informacijama koje su sada mnogo lakše dostupne i putem knjiga i putem interneta. Kažem, vidjeli smo neke od vaših, vi ste autor većinu, to je skoro svih ovih koji smo vidjeli ovdje vodiča, to je jedan od načina. Uzeti tu jednu knjižicu pa u svakoj od njih piše bar osnovna pravila planinara. Upravo tako. Planinar će još sa sobom ponijeti geografsku kartu, ponijet će naravno nekakvu opremu za orijentaciju, svakako sa sobom ponijeti i dovoljno vode,
komplet za prvu pomoć, zaštitu za glavu. Ali prije svega rekao bih što se sigurnosti tiče najvažnije je dobro se pripremiti. Dakle, isplanirati izlet kud će se ići, pročitati osnovne informacije o tome. Da, tome služe zapravo ti vodiči, da se unaprijed informiramo, da znamo kuda idemo, kakave, recimo, idemo li na Velebit, mnogi ljudi ne znaju da gore nema baš vode, da je prilično teško naći. Pa tako je. To planina, pa ljudi očekuju izvore neke. Često puta kada se ide u naše planine, a to stranci najčešće čine, doista ne ponesu sa sobom dovoljno vode. Međutim, kažem, uz orijentacijske probleme, lutanje i nedostatak vode, kada se to riješi, kada se ljudi dobro pripreme, planinarenje bude samo užitak i dovoljno sigurno da se svatko može prepustiti tim čarima planina. Znači, rekli smo preventivno djelovati na taj način da nešto naučimo, da nešto znamo tamo gdje je prostoru gdje idemo. Kako djelovati na turiste koji nam dolaze? Pa evo, u Hrvatskoj danas imamo više od 700 planinarskih vodiča i kroz školovanje planinarskih vodiča podiže se, rekao bih, i ta kvaliteta sigurnosti u planinama. Svakako treba pomoći još i sa dodatnim informacijama. Od većine ovih vodiča oni su dostupni na hrvatskom, međutim... Jesu li dostupni na stranim jezicima? Evo, vodiči? jedan od ovih planinarskih vodič po Hrvatskoj dostupan je na talijanskom jeziku i doista rado prihvaćen među planinarima u Italiji. Međutim, nadamo se da će danas sutra biti ipak i nekakav prijevod na engleski, njemački, češki jezik. Neke manje izdanja jesu prevedena, međutim, čini mi se da doista imamo još jako puno toga za napraviti da bismo predstavili ljepote i sigurnost u našim planinama i stranim turistima. Ja ću opet o onome što sam već nekoliko puta spomenuo, tko sufinancira, evo recimo ove vodiče, jer zašto to govorim? Jer to je stvarno skup posao je i napraviti ovako nešto, ali i te sve, što smo rekli, ta skloništa, domovi, to sve jako puno košta. A sve to pruža nama sigurnost, što je vjerojatno najvažnije, spašava naše živote. Pa tko sufinancira onda ove vodiče? Imate li podršku, recimo, od viših instanca, što se kaže? Pa postoji uvijek deklarativna podrška i u smislu prikupljanja podataka uvijek je tu dobrodošla pomoć i brojnih planinara i institucija sa raznih strana. Međutim, treba reći da su to prije svega nekomercijalne izdanja, dakle doista se tu bazira na nekakvom volonterskom radu. U tom smislu ja kad sam radio ove vodiče, išao sam, uživao u planinarenju, fotografirao za svoj užitak, a onda sam to svoje iskustvo želio podijeliti i sa čitateljima, sa planinarima i omogućiti im da i oni upoznaju što je lijepo u planinama, a isto tako da to čine na jedan siguran način. Da, ove knjige, osim što su lijepe, mogu poslužiti kao coffee table book, to su one lijepe knjige koje stoje na stolu, koje su obično skroz u boji, takva i vaša, ali evo, zašto su one korisne? Jer uvijek je tu i nekakva karta. Svakako. Karta je zapravo jedan pogled na teren, naravno brojne fotografije koje već daju informaciju o tome što se to može vidjeti u planinama i opet upute odakle poći, kako doći do tog mjesta, koliko dugo će se hodati, koji su neki teži detalji na putu i na taj način opet planirati izlete koji su odgovarajući za naše mogućnosti. U Hrvatskoj ima jako laganih i lijepih izleta koji su doista pristupačni svima, a postoji i oni neki malo dulji, malo veći, Velebit, Dinara, Biokovo, koji zahtijevaju malo i temeljitiju pripremu, pa možda i koji dan više u planinama. Gospodine Čaplar, najljepša hvala na ovom gostovanju. Nadam se da ćemo svi dalje raditi na edukaciji kako bi osigurali jedan nivo sigurnosti u planinama. Hvala i vama.